Dobar dan, pozdrav svima, dobrodošli na još jedan video. Kako ste mogli zaključiti iz naslova, danas na repertoaru imamo jedan od najvažnijih dijelova vašeg ljubimca na dva kola, ako ne i najvažniji, dakle radi se o kočnicama, točnije o pločicama. Današnju emisiju sponzorira nam Motobox i hvala mu na tome. Dole u opisu videa ću vam ostaviti link od Motoboxa, dakle on je vodeći definitivno u Splitu i Splitsko-dalmatinskoj županiji. I za mene možda jedan od najboljih distributera što se tiče moto dijelova. Bilo da vam trebaju gume, pločice, felge, znači šta god zamislite od igle do lokomotive, kod njih to ima. A za našu Suzu su dali da probamo Westrach pločice, dakle Made in Japan, vjerovali ili ne. Ja ih do sad nisam imao priliku koristiti, imao sam ono klasično seljački, koristio sam EBC-ove. Međutim, ovo je neka street sport varijanta, dakle radi se o sinter pločicama o kojima ćemo uskoro malo detaljnije pričat. Pločice izgledaju mi dosta dobro, naravno da će proizvoditi zvukove, ali... A sada u stvari da se vratimo za one koji ne znaju, koji to nikad nisu proučavali, šta su zapravo kočnice i kako one funkcioniraju. Dakle, to je skup dijelova na motoru koji nam pomažu da zaustavimo naš motor prilikom velike brzine, a i one manje. Dakle, prva šta nam je gore pri ruci je kočiona pumpa. Za Suzu smo sada nabavili Brembovu radijalnu pumpu, trenutno je na njoj aksijalna pumpa. Dakle, to je ono što dolazi tvornički, međutim mi smo se unaprijedili sa Brembovom pumpom. I kako zapravo kočnica funkcionira? Tako što mi prilikom pritiska prstom na kočnicu, to jest doziranjem, kroz kočioni cilindar hidraulika gura ulje kroz kočiona crijeva. Ovdje su naravno pletena i čelična kočiona crijeva. Ja njih uvijek preporučam, to je možda najbolji i jedan od jeftinijih upgrade-a kako bi imali šta bolju kočnicu, tako da bi mogli šta bolje dozirati. Ova crijeva nas vode do kočionih klješta koje se nalaze na vilici, također mogu biti u normalnom položaju ili u radijalnome, međutim to ćemo obraditi detaljnije u jednoj drugoj emisiji. Znači, kada to ulje dođe do kočionih čeljusti, u kočionim čeljustima postoje klipići koji guraju pločice, to jest stišću, i kako mi više doziramo, veći je tlak i više se stišću pločice. Dakle, kako mi kočimo, tako se povećava temperatura, a temperatura je nus pojava trenja i preko ovih rupica se hladi i prije nego ode u zrak, pločice se ponovno regeneriraju i daju nam bolju mogućnost kočenja. Pa da krenemo sa kategorijama pločica, ja bih ih podijelio kao i svi skoro u tri kategorije. Dakle, organske pločice, sinter pločice i polusinter, to je sinter metalik pločice. Kako smo već počeli pričat, prve na repertoaru za mene bi bile sinter pločice. Dakle, pričamo o običnom sinteru, svaka od ovih grupa ima svoje podgrupe i smjese, međutim mi ćemo danas samo odraditi ove glavne grupe. Sinter pločice danas su najčešća zamjena što se tiče OM kočnica, to jest originalnih kočnica. Rade se o više prešanih metala. Nekakva mana bi bila zato što su metalne, troše na naravno diskove više, međutim nije me briga koliko se disk troši dokle god ja dobro kočim. Sinter pločice također nam mogu biti glasne i mogu cviliti, kome to ne smeta i ko se ne srami stajat na semafor dok kočnice cvile, sinter pločice su baš za vas. Također ostale vrste sinter pločica, na primjer ove koje mi imamo ovdje, možemo ih koristiti na cesti i na stazi. Dakle, ovo je nekako najbolja smjesa za ono što meni treba. Prave one sinter trkaće pločice mi ne trebaju zato što imaju trebaju dosegnuti visoku temperaturu da bi radile zapravo najbolje šta mogu. Naravno, cijene im se kreću od 40 do 60 eura, zavisi kako koji brand. I također ono što je najvažnije za sve vozače bilo koje vrste motora šta rade u svim vremenskim uvjetima, bilo ljeto, zima, kiša, vruće, hladno,
one koče jako, jako dobro. Međutim, ono što se može dogoditi je što prilikom nekoliko jakih kočenja, znači ako se idemo voziti brzo, dolazi do podizanja temperature i samim time nam se šire tvornička gumena crijeva i onda se ponovno vraćamo na pletena čelična kočiona crijeva koja spriječavaju širenje prilikom visokih temperatura i naglih kočenja i tako nam kočnica će uvijek biti snažna, znači neće nam propadat. Jer da vam iskreno kažem, nije baš zgodno kad dođete ispred zavoja nakon par kočenja i vi pritišćete, a dolazite u zagrebački zavoj sa 180, 200, vi kočite, a motor ne koči zato što su one oslabile. Ovo bi bile nekakve obične sinter pločice i ovo najčešće budu ili tvorničke ili kad zamijenite tvorničke pločice uzmete nešto ovako. Znači ovo je nešto sasvim normalno, a sad možemo preći i na drugu grupu pločica. Pokušaj 15.262. Ajde. Pokušaj 5.743. Sljedeće na repertoaru su organske pločice. Dakle, organske pločice su vegetarijanci među pločicama. Naravno, šala mala, nisu nikakvi vegetarijanci. Samo se radi o tome da su ove pločice rađene od umjetnih materijala kao što su kevlar, silika, guma. Međutim, ako pogledate pobliže, imaju male sitne mrvice metala kako bi poboljšale trenje i to jest kako bi duže trajale. Međutim, među svim ovim pločicama ovo su pločice koje najkraće traju, to jest najbrže se troše. Najčešće ćete ih pronaći na starim motorima, dakle 70, 80, 90 ili na nekim custom motorima ala Harley Davidson. Za one koji ne žele da im se stvaraju ovi tragovi od kočenja, mene osobno naravno nije briga za to, dok god meni motor koči, briga me kakve će tragove ostaviti. Najviše od svega će vam se svidjeti to što su jeftine, međutim nisu što se mene tiče za nikakve sportske i velike motore. Ja eventualno ih mogu koristiti na stražnjoj kočnici tako kako mi stražnja kočnica ne bi bila pretvrda, a ima bi puno mekši osjećaj zaustavljanja sa njima nego sa onim sinter pločicama. Također ovdje možete vidjeti da su najčešće rađene za skutere i naravno za one koji ne vole slušati buku diskova, to jest da ne cvile ili da ne proizvodu nikakve zvukove, ovo su pločice za vas. Sljedeća vrsta kočnica bi bile semi-sinter, to jest sinter metalik pločice, dakle rađene su 70% od metala. Ajmo reći da je ovo nekako najbolji spoj između dva svijeta, dakle između sinter pločica i organskih pločica. Cijena im je malo skuplja nego one organske, međutim ovo je možda najidealnije za nekakvu sport touring vožnju, znači da ne želite nešto presportsko, imaju dosta visoku radnu temperaturu, znači možete se zavoziti i brzo s njima, međutim također će vam biti potrebna čelična crijeva naravno. Super je kod njih što puno manje troše disk i traju dosta dugo, a opet pružaju dobar osjećaj kočenja. Sad se sigurno pitate zašto nisam spomenuo karbonske keramičke pločice, zato što je to nešto što nama običnim smrtnicima ne treba, to treba ljudima isključivo koji se utrkuju na stazi i sa tim pločicama vam naravno trebaju i keramički diskovi. Na šta bi volio da obratite pažnju, puno ljudi sam vidio da stavlja crvene Brembo, ove pločice, trkače, ovo ono, međutim njihova vožnja uopće nije adekvatna za te pločice i vi jednostavno nju ne upotrebljavate toliko da ona dođe na svoju radnu temperaturu i znači to je isto kao da ste kupili slikove, stavili ćelave gume na motor i vozili se po gradu. Znači guma ne radi u optimalnoj radnoj temperaturi, tako i pločica. Znači ona kad je na primjer u visokoj radnoj temperaturi radi najbolje, a vi tu temperaturu nećete nikad dosegniti. Zato ja više preferiram uzeti street sport pločicu koja mi se ugrije odmah kad izađem iz garaže, koja mi trpi visoku temperaturu i nagla kočenja, koja opet traju prosječno dugo, međutim imam bile felge i onda ona prašina mi uvijek išporka felge.
Budite isto tako oprezni kod odabira, znači pločica, odaberite nešto za vas, nemojte birati ono što drugi biraju, nego nešto što vama najviše paše. Hvala vam lijepo na pozornosti i što ste gledali ovaj video, nadam se da vam se svidjelo, pišite u komentaru želite li još ovakvih videa, ne zaboravite se pretplatiti na kanal, lajkajte, šerajte i vidimo se sljedeći put, pozdravlja vas vaš ST Moto.